Što se tiče SDP-ovih, podsjetit ću samo da je primjerice Fred Matić reagirao, ali dobro, pustimo sad to. Na taj nivo prepucavanja spuštat se neću, ali ću odgovoriti na nešto drugo. Diplomatska i konzularna pomoć svakom hrvatskom građaninu, koji se zatekne u određenim situacijama u inozemstvu, da. Da. Ali ovako hodočaša kojima smo svjedočili u ponedjeljak i utorak, mislim, svo dužno poštovanje, to je preko. To je izvan normalnog ponašanja. Ali isto tako se događa jedna druga stvar. Ovo nije prvi put da se Hrvatska suočava sa navijačkim nasiljem. Odnosno, korigirat ću se. To nije navijačko nasilje. Deseci tisuća navijača redovno pohode utakmice kako bi podržavali svoje klubove, prije svega u nogometu, ali i u drugim sportovima. Košarci, rukometu, tako dalje. I pritom nema ekscesa. Ti ljudi koji idu na borilišta, sportska borilišta, podržati one koje vole, bila to reprezentacija, bio to klub, su u stvari najveće žrtve svega ovoga što se događa, jer ih se sve stavlja u isti koš sa jednim malim brojem huligana i problemom koje oni generiraju, a na koje društvo okreće glavu. Pa zar je normalno da UEFA mora tražiti od nogometnog kluba Dinamo da donese program kojim će se spriječiti i boriti protiv navijačkog nasilja? Ne bi li to trebalo biti nešto što je normalna politika u ovoj zemlji? Ako mi znamo da određenih oblika nasilja ima i svjedočimo je. Zar je normalno da policija ne vidi nacističke simbole istaknute na jednoj utakmici za ovaj vikend? I kaže, mi nismo ništa vidjeli. Zar je to normalno? Zar je normalno da Plenković, osim osude, koju svako pri zdravoj pameti ima kada neko pogine, smrtno strada, nije poslije toga progovorio niti ja. Što će se u Hrvatskoj poduzeti da se ovakve situacije dalje ne događaju? Tužna je činjenica da je samo zato što je netko smrtno stradao ovo tema. U protivnom, bi odlazak jedne grupe ljudi na najvjerojatnije dogovorenu tučnjavu 1000 km od Zagreba ostao na marginama. Jer se takve stvari događale i drugi. Pa i unutar granica Hrvatske. Ovdje je netko smrtno stradao. Pitanje je koliko još takvih smrti treba da bi se mi ovom problemu posvetili sustavno. Zbog ove zemlje, zbog njenih ljudi i zbog svih onih koji vole sport, a ne mogu u njemu uživati zbog straha da ne ulete u neku od ovakvih situacija. Da neko njih ne napadne kada su samo željeli pogledati svoj Hajduk, svoj Dinamo, svoju Rijeku, Istru, Osijek i navijati i podržati ih u ostvarivanju najboljeg mogućeg rezultata. Eto. A to govorim jer znam da i Siniša i ja, kad možemo, želimo pogledati utakmicu. Možda nam sport koji je omiljen nije isti, nije, ali nema veze. Nama su ovakvi ogadili sport i praćenje sporta u živu.